Hvala doma koja je sad vedena Bindić sa namicama za kućinski rad. Pozdrav svima, jel se čuva? Uglavnom što se tiče zahtjeva za nanica za kućanski rad, on je unatoč nekim jasnim ograničenjima prilično bitan utoliko što se ovom tematikom, znači tematikom neplaćenog uglavnom ženskog rada, usudila bih se reći na neki način izbjegavali baviti i ljevica i sam mainstream feminizam. Znači prebacujemo se sa Jugoslavije na truli zapad na 70. godine i već prvo ću dati nekakav kratki, nekoliko rečenica historijata samog zahtjeva. Većina tekstova na temu nadnica za kućanski rad su objavljeni u Italiji, Velikoj Britaniji i SAD-u između 1972. i 1976. godine i već krajem 70. se ova diskusija iz različitih razloga o kojima ću nešto kasnije reći iscrpila. I prvi značajni tekst na ovu temu je objavljen 72. To je pamflet The Power of Women and the Subversion of the Community od Marije Rose de la Coste i Selme James, u kojem one propituju ulogu žene u društvu i odnos ljevice prema takozvanim ženskim pitanjima i zapravo govore jasno o problematici neplaćenog ženskog rada. De la Costa je u svom govoru nazvanom Generalni štrajk na proslavi 8. marta 1974. u talijanskom gradu Mestre ponovila taj zahtjev za nadnicama za kućanski rad, iako je već tada sama istakla bojazan da bi ispunjenje tog zahtjeva moglo institucionalizirati takvu vrstu rada. S druge strane, navodi kako je problematiziranje kućanskog rada potencijalno emancipatorno pitanje i snažno oružje, jer je to jedno od pitanja zajedničko svim ženama. Citiram, kada imamo svoj novac u svojim rukama, tek onda možemo promijeniti uvjete u kojima radimo i živimo. Ovaj zahtjev se najviše širi Italijom i 75. ga preuzimaju talijanske feminističke grupe Lotta Feminista i Autonomia Feminista. Odmah bi na početku naznačila neke najraširenije kritike samom zahtjevu, bar onaj dio koji smatram da u nekom daljem izlaganju Federici i James uspijevaju rasvijetiti svojim različitim tekstovima. Znači, jedan od osnovnih kritika zahtjevu nadnica za kućanski rad je bio taj da će se ispunjavanjem tog zakona žena ukopati u patrijarhalnu poziciju unutar kućanske sfere i da dobivanje samih nadnica na nikakav način ne dokida izolaciju kućanskih radnica prema ostatku radničke klase, nego ih ostavlja izolirane. Ono što je bitno napomenuti je da Federici ističe kako zahtjev za nadnicama za kućanski rad nije samo zahtjev za određenom svotom novca koje bi žene trebale dobiti, nego da bi on bio valjan, on mora funkcionirati kao politička revolucionarna perspektiva za cijelu radničku klasu. Situacija sa kućanskim radom je utoliko specifična što iako je svaki radnik eksploatiran, kod kućanskog rada žena nije prepoznata kao radnica, već se na njezin rad gleda kao na prirodnu značajku samog njezinog bića, odnosno na njezinu unutarnju urođenu potrebu. Kućanski rad je morao biti karakteriziran kao nešto prirodno i nije priznat kao dio društvenog ugovora jer nikad nije bilo namjere da se za njega dobiva plaća. Federici kaže da se takav rad prisilno pretvara u takozvani čin ljubavi, s obzirom da kućanica servisira muškog radnika fizički, emocionalno i seksualno. Jedna od osnovnih postavki zahtjeva za nadnice za kućanski rad je činjenica da se u trenutku kada taj rad priznamo kao stvarni rad, on može i odbiti, što se naslanja na autonomističku tradiciju u kojom su tadašnje talijanske feministice bile bliske. S druge strane, boreći se za nadnice, borimo se protiv dodijeljenih društvenih uloga, ali ono što mora biti jasno, kako navodi Federici, borimo se protiv uloge koje je kapitalizam namijenio ženama, protiv takve podjele rada i društvene moći unutar same radničke klase zbog koje kapital može nastaviti vladati. Smatra da ovaj zahtjev funkcionira, znači samo ako uz njega težimo za stvarnim restrukturiranjem društvenih odnosa. Također, bitno je naglasiti da nadnica ne skriva samo neplaćeni rad, odnosno višak vrijednosti koji odlazi kapitalistu, već i rad iza samog muškog radnika, rad cijele obitelji i društvene odnose koje su podređene proizvodnji,
s obzirom da se naš cijeli život podređuje akumulaciji kapitala. Još jedna feministica koja se bavila nanicama za kućanski rad je Selma James, koja još i prije masovnog izlaska žena na tržište rada istaknula da se ova problematika neće riješiti samim izlaskom žena na tržište rada i izlaskom iz kućanske sfere, uz dodatak da će zbog prirode kapitalizma u tom trenutku pasti vrijednost nadnica, spominjući strah da muškarci i žene na tom istom tržištu ne postanu jedni drugima kompeticija. James smatra da će se protiv obespravljenog položaja radničke klase žena moći boriti tek kad je se prizna kao dio te klase, tako da smatra zapravo da ne samo ženama, nego čitavoj radničkoj klasi bi nešto poput zahtjeva za nadnice za kućanski rad trebala biti društvena snaga koja omasovljuje cijeli proletarijat. Također, što se tiče samog položaja i povezanosti žena, ovim se zahtjevom povezuju žene u urbanim i ruralnim sredinama i odbacuje se ideja o potpuno drugačijem pristupu problemima žena trećeg svijeta i takozvanog razvijenog svijeta, s obzirom da unatoč brojnim bitnim razlikama u svakodnevnici vrijedi pravilo kao kod cjelokupne radničke klase, odnosno činjenica da imaju zajednički cilj protiv kojim trebaju težiti i zajedničkog neprijatelja protiv kojih se trebaju boriti. James se bavila i sindikatima koje je prilično kritizirala, tako da je zapravo naglasila i da iako su kapitalistički odnosi proizvodnje u tvornicama i rudnicima prema njoj slični odnosima proizvodnje unutar kućanstva, radnicima ni na koji način osim nadnica i bilo kakvih drugih socijalnih prava nije omogućeno ni sindikalno ni bilo kako drugo udruživanje. Također ona ističe da kada kapitalista muškarcu da posao, kapitalista dobiva zapravo dva radnika, znači muškarca koji radi za nadnicu i žena i ženu zbog koje taj muškarac uopće jest u stanju raditi za nadnicu. Teoretičarke su konstantno naglašavale povezano zahtjeva sa borbom radničke klase u cjelini, ističući kako zahtjev sam po sebi može izgledati reformistički i izazivati državu blagostanja, što svakako nije bio slučaj. James smatra da se strategija oslobođenja radničke klase i kućanskih radnica ne smije odvajati, već da je jedno od mjesta na kojem radnici moraju zajedno surađivati osim tvornica i vlastiti dom. Što se tiče nekih debata koje su se dešavale unutar rasprave o samom zahtjevu, jedna od osnovnih je bila zapravo debata o produktivnosti, odnosno neproduktivnosti ovakvog rada. S obzirom da su razne teoretičarke poput James smatrale da se kućanske radnice dio radničke klase i da su produktivne čak i u marksističkom shvaćanju tog pojma jer doprinose reprodukciji rada. U knjizi Problem with Work od Katie Weeks, znači ona ističe to njihovo glavno neslaganje i s jedne strane imamo, kako ona naziva, ortodoksnije teoretičare koji kućanski rad opisuju kao neproduktivan obzirom da direktno ne stvara višak vrijednosti i oni koji reproduktivni kućanski rad smatraju radom koji direktno ili indirektno stvara višak vrijednosti i mora se shvaćati kao integralni dio kapitalističke proizvodnje. Zapravo, o toj debati o kućanskom radu, referirajući se na debatu o produktivnosti i neproduktivnosti, najviše govori Fine u knjizi Women's Employment and the Capitalist Family. Ova debata je jedan od razloga zašto, odnosno, konstantno svođenje priče zahtjeva za nadnice za kućanski rad na debatu o produktivnosti i neproduktivnosti je jedan od razloga zašto u jednom trenutku se sama debata iscrpila, odnosno postala dosta mlaka. Nekakav zaključak je zapravo da bez obzira kako taj ženski rad shvaćamo, odnosno ako ga i shvaćamo prema marksističkoj teoriji kao neproduktivni rad, onaj rad koji ne proizvodi višak vrijednosti, on je i tada iznimno važan za reprodukciju kapitala i za tržišnu ekonomiju i nužan je za reproduciranje radne snage uz nadnički rad. Kao što sam već spomenula, James je upozorila da žene izlaskom na tržište rada ne postaju emancipirane, već dvostruko opresirane i da sigurno nisu izašle na to tržište zbog stremljena vladajući da ih emancipirali otrgnu iz kućanske sfere, nego zbog rezanja nadnica i nestanka breadwinera koji može zaraditi dovoljno da prehrani obitelj.
Jedno zanimljivo istraživanje iz Velike Britanije krajem 70-ih govori o zanimljivoj činjenici predraspodjele novca u obitelji. Znači, u situaciji u kojoj još muškarac bio glavni breadwinner, bilo uobičajeno da žena upravlja financijama na način da dobije određenu količinu novca za račune i hranu, dok muškarac sebi ostavlja džeparac, takozvani pocket money, dok u trenutku kada žene izlaze na tržište rada i počinju raditi za nadnicu, one ni u kojem trenutku nisu mogle izdvajati nikakav novac kao svoj osobni, nego su cijelu svoju nadnicu morale davati u obitelj. Znači, ono što možemo vidjeti kod zemalja zapadne Europe 70-ih, kraja 70-ih, kad pričamo o distribuciji kućanskog rada, je njegova komodifikacija. Tako da ono o čemu će zapravo Katarina više pričati, kada gledamo danas situaciju u kojoj mnoge radnice obavljaju kućanski njegovateljski rad s jedne strane unutar tržišta, znači za izrazito niske nadnice, i odgajaju tuđu djecu, dok s druge strane svoju djecu uglavnom stavljaju kod baka i djedova, s obzirom da je količina i dostupnost javnih, recimo, vrtića sve manja i manja. Znači, s jedne strane imamo privatizaciju tog care worka, a s druge strane tu ironičnu dvostruku opresiju nad zapravo istim kućanskim poslom unutar i van samog tržišta. Treba nadodati da uz taj zatvoreni krug rasprave o produktivnosti, odnosno neproduktivnosti kućanskog rada i činjenice da su žene izašle na tržište i stavile u fokus neka druga pitanja, Vix ističe da je jedan od razloga nestajanja ove diskusije krajem 70-ih, pogotovo početkom 80-ih, činjenica da se fokus materialističke analize u mnogim feminističkim praksama premjestio na kulturno-identitetska pitanja, na pitanje tijela, odnosno da je općenito smanjeno zanimanje za marksistički pristup ovim pitanjima. Što se tiče nekih pokušaja nečeg što bi se, recimo, moglo nazvati kao nadnice za kućanski rad u praksi, znači, isto jedno od osnovnih pitanja, odnosno kritika ovom zahtjevu, je pitanje može li socijalističko ili kapitalističko društvo uopće izračunati količinu ovog rada, s obzirom, recimo, da se, znači, pod kućanski rad u nekom širem spektru smatra i obavljanje kućanskih poslova i njegovateljski rad, odnosno čuvanje djece i briga za starijih, kao i što feministi se 70-ih konstantno ističu i seks kao rad. Recimo, zanimljiv je osvrt 2004. Selma James se osvrnula na Chavezov članak 808, znači članak venecuelskog ustava koji prepoznaje neplaćeni kućanski rad kao produktivan. U članku stoji da država prepoznaje taj kućanski rad kao ekonomsku aktivnost koja, citiram, stvara dodatne vrijednosti i proizvodi društveno blagostanje. Znači, iako je danas kućanski rad zbog različitih tehnoloških pogodnosti, a i zbog činjenice da obitelji imaju manje djece, vremenski smanjen, većina tog kućanskog posla i dalje pada na žene koje uz to rade različite vrste nesigurnih i potplaćenih poslova. Unatoč tome što je sve više žena na tržištu rada, pa bi prema tome, bar prema nekim feminističkim tekstovima iz 70-ih, bilo logično da imaju veću društvenu i ekonomsku moć u odnosu na žene koje su isključivo neplaćeno radile u kućanskoj sferi, to se nijednom trenu nije dogodilo. S jedne strane zbog samog sistema i zbog stanja radničkih prava, s druge strane i zbog nedostatnog ženskog sindikalnog organiziranja, ali također ono što je bitno naglasiti i zbog toga što izlazak na tržište rada nije nijednom trenu dokinio kućansku podjelu rada. Ja bi još samo, ako nađem, pročitala par podataka iz istraživanja. Da, uglavnom, Suzana, kako se zove ono istraživanje? Sorry, da ga ne mogu naći. Šta? Ne čujem. Ono EU što se radilo u Hrvatskoj, baš u neplaćenom ženskom radu. Da, znači, u istraživanju iz 2007. Odnosu građana
Prema EU se radilo istraživanje vezano za neplaćeni ženski rad danas i uglavnom podijelili su to na različite sekvence, doslovno vezano za peglanje, kuhanje i tako dalje, i u većini zapravo tih anketnih istraživanja i sa muškarcima i ženama ispalo da žene rade oko 80 do 90% kućanskog rada. Tako nešto. Da. Tako da bih zapravo sad predala riječ Katarini, koja će više govoriti o nekim današnjim perspektivama i o nesigurnim oblicima rada.